Ne, on ne diže utege, ne baca kladivo. On će nam predstaviti novi sport u Hrvatskoj. Moje ime je Hilmije Jakupović, imam 20 godina. Dolazim iz Zagreba, danas ću žonglirat s girijama. Prvi put sam općenito girije vidio na farmi. Ja mislim da imam zanimljivu točku, zato zašto to ljudi, vjerojatno većina ljudi to nije vidjela, isto kao i ja. Bottle full of bug, look mommy, I got the eggs, I'm into taking drugs, I'm into having sex. Poanta zapravo nije u žongliranju, nego što on može to do sutra. Slušaj, meni je ovo dobro. Meni je ovo neobično i moram priznati da vjerojatno nije lako 12 kila Malo je trema odigralo svoje. Nije se vidjelo, nije se primijetilo. Dobro, evo, meni se isto čini ovo zanimljivo, ja bih htio da ovo vidimo i dalje u polufinalu. Ja isto. Ajmo glasati. I neka dva frajera na orbi preko zbog Nine. Da, ili dvije vježbe. Da. Da. Da, Hilmija. Vježbaj dalje.